Placa u parku Luja Šoletića trebala je zaživjeti 6. travnja, ali do toga ipak neće doći. Kako nam je u telefonskom razgovoru otkrio predstavnik prodavača Gruške place Nikša Cumeljan, prodavači će iz Lapada preseliti u Gruž, ali tek 11. travnja. Barem tako piše u dopisu iz grada. A obrazloženje zašto je došlo do promjene datuma preseljenja nisu dobili. Tužno i žalostno, eto. Baš u sezoni da smo morali ići iz parka, iz Gruža, kad je najjače, evo sad počinje voće, prve imamo jagode, pa breskve, pa onda agrumi. Stvarno, kako se radi placa u Gružu, mislim da nećemo do idućeg Uskrsa se vratiti. Ovdje svi ljudi kažu da nije s ruke i da jednostavno neki žive po 20 godina i kažu da ne znaju doći na tržnicu u Lapa, da ne znaju gdje je ta placa. I zovu je sve, placa je u rupi, tako se to vas da zvalo vjerojatno. I nema. Ovdje budućnosti nama, proizvođačima nema. Jer ovdje se, evo, tri puta sam već četiri do sada ovdje, ne može se usporediti. Ja bi da sam u Gružu, ja bi ovo bila već sada prodala do 10 sati. Tako da je neusporedivo. Evo, meni žene koje žive u Lopadu dolazile su u Gruž na placu, a dok dočim ovdje ne dolazi. Hoćete li vi ostati ovdje ili ćete poći u park? Još eventualno sutra smo ovdje što tiče palmica, sljedeći četvrtak, petak i subotu ćemo biti ponovno ovdje. Biće prodavanje jaja, uskrsnih jaja, pisanica stvari. Jel? Tako da ćemo mi ovdje ćemo biti, nećemo se li nigdje. Iako mnogi pokazuju nezadovoljstvo placom u Lapadu, kupac Lapadske place Boris Sokal ističe kako mu trenutačna lokacija odgovara. Iz Lapada se seli u... Park Luja Šoletića u Gružu. U Gružu. Pa ne, bolje ovdje. Zašto vam je bolje ovdje? Ne volim park da se, kako bih rekao, rovina. Želim da bude sve kako narod hoće. Mnogi hoće u parku jer im je blizu. Kao što ja želim ovdje jer je meni blizu. Ali treba i tamo i ovdje biti. Eto. No većina želi isto povratak place u Gruž, iako im je gradonačelnik Mato Franković malo poremetio planove i bez objašnjenja prolongirao preseljenje.